Tinejdžersko doba možemo nazvati dobom odrastanja, sazrijevanja, promjene i traganja za vlastitim identitetom. To je razdoblje kada mladi počinju graditi svoju osobnost i u kojem je sve značajnije druženje s vršnjacima. Zato smo odlučili našim učenicima postaviti nekoliko pitanja o odnosima s vršnjacima. Pa znači mi jako puno. Pa meni je jako bitno druženje sa vršnjacima, zato što sam ja jako socijalna i otvorena osoba i volim se družiti. Druženje s vršnjacima mi onako dosta znači, zato što se sa njima najbolje osjećam. Pa idemo van, šetamo po gradu ili možda idemo kod nekog i najčešće idemo u McDonald's. Da idemo ili na piće ili idemo voziti bicikl ili igramo igrice. Ili šetnja ili odlazak kod nekog prijatelja pa nešto tamo radimo. I najčešće se družimo ili online i onako vani, na primjer u gradu ili ne znam, tako negdje svakako. Osobe koje su jako iskrene, kojima se mogu povjeriti i kojima mogu jako vjerovati. Osobe koji skoro svaki vikend izlaze sa mnom van i provode vrijeme sa mnom. Pa prijatelji po osobinama su oni koji su onako zabavni, zanimljivi, nisu sebični, onako i rado pomažu i onako tu su za mene i mogu oni meni sve reći, ja njima sve reći. Pa dosta razgovaramo o školi, posebice tijekom školske godine. Razgovaramo o nekim, na primjer, svojim kao tajnama i najčešće o simpatijama. O školi, o ljubavi, o prijateljstvu, o simpatijama, o drugim osobama. O simpatijama, druženju, čak i o učiteljima i školi. Kako ću se obući za neki izlazak ili, na primjer, što sam kupio u nekoj trgovini. U vezi druženja možda što da kod sebe promijenim kako da ih i na koji način saslušam i pomognem. Znači kad nešto prezentiram, kada nešto čitam u javnosti i slično ili recimo slušam savjete na moj izgled. Pa dogodilo mi se da osjećam nekakav pritisak kada idem protiv svoje volje. Tako većina, na primjer, hoće ići u kino, a neki, na primjer, žele ići u slastičarnu, onda idemo s većinom. Ili znamo napraviti kompromis, jedan dan ćemo otići u kino, a drugu u slastičarnu. Osjetio sam pritisak kada su mi prijatelji govorili da meni nešto nestaje. Znači na meni ili kada su mi rekli kad sam nešto htio stvarno kupiti što mi se jako svidilo, rekli su mi da će me ismijavati. Pa nikad nisam osjećala takav pritisak. Mene prijatelji na ništa ne forsiraju. Ako ja nešto ne želim, oni to podržavaju. Ove učeničke izjave samo su potvrdile postavku da odnosi s vršnjacima u životima tinejdžera igraju važnu ulogu.